Ovdje ima i svi, da ne kada sporate u kvalitetne igrače, bez obzira koliko igrate, pa da slušate naše arene, dovoljno velike da možete pokazati najbolji igru. Znači nije to svrti stavljeno tu, 10 ili 12 stolova, ali ste djeca, već 8 stolova, to su arene 5 puta 10. Znači može se igrati dobar stol, ne bi se dao, znači pravi sunce, malo problem, uopće ću to riješiti. Može reći da ne želi igrati što malo više što se tiče te skupine, ali evo tako mi kako je ovaj trener. Po kategorijama, za kategoriju kupina od tri skupine, kategoriji seniora, imamo pet skupina, manjih veterana, tri skupine, veterana, tri skupine, i starih veterana dvije skupine. Jasno da nećemo otvoriti, ne mogu se otvoriti sve skupine odmah, pa ćemo otvoriti po pojedinim skupinama, po pojedinim grupacijama, ovakvim kategorijama, jednu do dvije skupine, znači da će neki morati malo pričekati. U svakom slučaju da to nas čeka i na turnirima i na kojima inače. Što se tiče same organizacije natjecanja, ručak je predviđen ovdje u restoranu školskom. Ručak je po narudžbi. Kuhinja ova ne sprema ručak, već dolazi iz jednog restorana u gradu i ja ću sada javiti koliko je to obroka i koji je meni. Da, tako da, ovdje ste trebali, ako niste već vremeno, ja hoću pozivati, hoću pa još reći koji je meni u sve, ide narudžba poslije. Je problem kada je kuhinja ima svoju kuhinju, pravo što se liječi, već tu samo neki poslušno jelo. Ovo mi je voda za korištenje, a u restoranu su bilo jedno što će biti sok i pijen ili korištenje. Sok. Tako da, evo, gledajte, evo, sve ono što se učinu za jedne ručka, a evo, ručka će biti to reći što su pola, dva i sata. Od igračkog skupina do sada, svoje kategorije. Znači, tako lijepo pogodimo, kasno
Znači Igor Petrović i Hrvat, koji igraju prvu hrvatsku ligu, međutim nemate bodove na našoj listi. Ali kako god bilo, samo ove pozicije u grupi, ili druga, ili treća, ili četvrta. U ovom slučaju to je treća ili četvrta pozicija u grupi. Znači, ne mijenja puno na stvari, mislim da su dovoljno jasno koji se ustav. Ali sve su tri srčine javne, znači, ne mijenja puno na stvari. Dino, morat će se ošišat. Sunca skupine 1. Seniori skupine 1. Stol broj 3 dođe ovdje, neka izmjera ima. Idemo dalje. Znači ovako. Thank you.
Where is Big Group? Group one of the same. Yeah.
Ai, meu irmão. Boš.
Ja sam sviđao, ali evo, kad ti je na bilo, u zadnjih vremena. Idemo dalje, generali, grupa 2, stol broj 6, čuti Tomislav Bačić, Nedim, pardon. Baš ište Nedim, Busija Renato. Znači, kategorija veterani, stol broj 6, grupa 2. U grupi 3 su veterani, Kučinac Ivica, Buldan Darko, Stanimir Višković, ovdje će malo prečitati. Nedim, ajde igraš, stol 6. Stariji veterani, grupa 1, stol broj 7, Brčić Tomislav, Cili Nenad, Mesarić Zoran. Znači, grupa 1, stol broj 7, stari veterani, Brčić, Cili, Mesarić. Morat ćete suditi jedni drugima. 200 kuna. I stariji veterani, grupa 2, Ahmedović, Esad, Živković, Stjepan, Lukić i Krajko, Jurinović. Koliko vas četvero imamo? Nas troje. Znači, stariji veterani, grupa 2, stol broj 8, Ahmetović, Živković, Lukiček, Jurinović.